Kap za dobar dan. Reče Isus: nitko ne može doći k meni ako ga ne povuče Otac koji me posla. I ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Tko vjeruje ima život vječni. Ja sam kruh života. Ovo je kruh koji silazi s neba, da tko od njega jede ne umre. Ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha živjet će u vijeke. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Ali mi ne želimo biti privučeni, ne želimo niti doći k njemu. Dobro nam je ovako. Dobro nam je tu gdje jesmo. Možda bismo i poželjeli više i bolje i bliže, ali previše je to promjena i zaokreta u našem životu na koje još uvijek nismo spremni. Možda i želimo ploviti morem novoga života, ali još uvijek nismo spremni napustiti stare luke i otisnuti se od trenutaka sigurnosti. Svjesni smo načina na koje Bog pokušava doći do nas. On svoje puteve ne skriva i zato mi lukavo okrećemo uvijek iznova leđa njemu i svemu njegovom. Ništa nismo čuli, ništa nismo vidjeli, ništa ne moramo jer srce je zaključano i ništa od nas ne traži. Znam da nismo tako hladni, ali naša nas mlakost zavarava. Uskrsli nam se nudi kao kruh života, kao besplatno i nezasluženo darovana ljubav, a mi radije nastavljamo istim putem u krug koji nas zavarava do mjere potpune izgubljenosti. Vjerujemo mi, ali ne do te mjere da smo spremni odreći se sebe i svoje sigurnosti da bi bili ispunjeni njegovom sigurnošću, njegovim životom. Zadovoljni smo svojom mlakošću, a život prolazi mimo nas ili ga živimo na način na koji smo uvjerili sami sebe da je najbolje živjeti ga. Svijetu je ponuđen život u kruhu ljubavi koja ga jedina može preobraziti i osloboditi od svega, pa i od njega samoga.